isto tako nema nikakve veze između čovjekovog života dunjalučkog i onoga što ga čeka na ahiretu. U smislu da sudimo čovjeku zato što je ovdje na dunjalu u mukama i tegobama, da mu sudimo i da kažemo ovaj će kod Allaha sigurno imati loše mjesto. Ili ako ovdje uživa, da na osnovu toga sudimo, to nikakve veze nema. Taj pravilnik ne vrijedi ni u kom slučaju. Taj pravilnik ne vrijedi. Pa mogu vjernici biti iskušani, a nevjernici uživati, ili obratno, vjernici uživati, a nevjernici biti iskušani, može jedno i drugo, to pravilnik nije nikakav, pravilnik je, znači, vezan koliko se čovjek drži, znači, Allahov puta i koliko se drži din Islama i ne možemo time što čovjek jedan ima dunjalog, smatra da uzvišeni Allah zadovoljan sa njim. Jer to što on ima, to kod Allaha ne vrijedi ni koliko krilo mušice. Taman imao, taman bila država u tvojim rukama, taman mogao uzimati, niko te ne pita koliko uzimaš. To kod Allaha ništa ne vrijedi, to nikakvo značenje nema. Jedna riječ, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, su kod Allaha vrijedni od svega toga što ti imaš. Tako da je sve po takvi. Pa se ne vraća ništa na to što čovjek ima na ovdje na dunjalu.